Draga moja kreativke, danas ćemo da radimo ovaj čeviluk sa držačem za poštu ili račune ili kovertica i za početak ću da maknem ove metalne aplikacije kako mi ne bi smetale u daljem radu. Pošto su ove čivije uvrnute, odvrnut ću ih sa keštima, a vi, ne znam, možete i vi ovako, možete nekako drugačije, kako nađete, kako se snađete, zapravo tako odvite. I ovako to izgleda kada sam odvila. Sada ću s kombinaciju kadenca puder boje, puder roze i svjetlo brown Dorine da ofarbam cijeli čeviluk. Znači izmiješat ću ove dvije boje ovako i ofarbat ću čeviluk i iznutra i spoda osim dijela gdje ću da lijepim motiv. Znači kao što sam rekla, farbamo ovako. Sve ono gdje neću lijepiti motiv, a motiv ću da lijepim samo na ovu kuticu, tako da sve ostalo ćemo da ofarbamo sa ovom kombinacijom boja. I evo kako to izgleda kada sam ofarbala. Ova kadencina boja, Dorina kadenca boja je dala taj lijepi sedef i pogledajte kako je lijepa nijansa ispala. Sada ću uzeti motiv koji je štampan na običnom papiru i zalijepit ću preko cijele ove kutice. Postupak znate odlično, nanijet ćemo lak, neki tanji sloj i počet ću od ozdo ka gore. Znači ovako. Nanosimo niti tanak niti debeo sloj, ali opet dovoljno lak da se cijela podloga prelakira kako bi nam se motiv lijepo zalijepio. I sada kada sam nanijela na ovaj dio, tu ću odmah da nanesem motiv kako mi se ne bi sušilo, a onda ću postupno dodati još laka za preostali dio. Znači ovako, od ivica, vidite, i usput ću karticom to da poravnam kako bi se to fino zalijepilo, znači istiskamo vazduh. Ovako, vidite. Znači, pobrinemo se da nema vazduha ispod kako se motiv ne bi kasnije podigao. I sada ću samo da dodam ovdje, a u stvari ne, znači dodam ovako lak. I nastavimo da lijepimo motiv. Ovako, dobro, dobro, poravnamo da nema vazduha ni tu. I ovaj dio smo zalijepili izjedno, što je super. I sada ću samo višak da ošmirglam sa šmirlicom, odnosno sa turpijom. Skinem višak i dobijem super otisak. Evo, gledajte kako ja to radim. Vidite kako se lagano skida sa turpicom. Evo ovako, još malo i ovaj dio je gotov. Ovako, evo vidite. Vidite kako to sad lijepo izgleda. I kada sam završila, sada ću da zalijepim motiv i sa stranica. Znači sa ove dvije stranice sa strane. Tu zalijepimo motiv na potpuno isti način i evo ga naš rezultat. Vidite kako je slatko. I sada idemo dalje sa radom. Ovako. Sada ću da prelakiram sve. I to je taj prvi sloj laka koji ću da nanesem. Lakiramo i iznutra, iz polja i sa strane, znači potpuno sve prelakiramo kako bismo zaštitili rad za dalji rad na njemu. Evo ovako, nakon što sam prelakirala i nakon što se to osušilo, uzet ću istu kombinaciju boja koju sam nanosila na predmet i osjenčit ću sve ivice sa ovom bojom. Ovako, vidite, znači ivice ovdje oko motiva. Kako bih malo prikrila ovaj prelaz gdje mi se papir spaja. I evo ga rezultat. Zatim ću da uzmem Dorinu zelenu boju. I sa njom ću također da osjenčim sve ovo što sam prešla sad sa ovom kombinacijom boja. Prelazim i sa zelenom. Znači ovako blago tapkamo, malo povlačimo sunđer. I dobit ćemo super rezultat. Evo, pogledajte i sami kako to trenutno lijepo izgleda. Vidite, blago je osjenčano. I nastavljamo sada dalje sa radom. Ja ovdje imam neke silikonske odlivke od Tatjane Novosalac. Njih ću da ofarbam sa zelenom bojom. I zalijepit ću ih, kada ih ofarbam i osušim, zalijepit ću ih na naš čeviluk.
Vidite kako oni lijepo izgledaju. Znači super će da legnu uz ovaj motiv. Tako da isto s pomoć irkom laka to zalijepimo ovako. Stavimo irkom lakot pozadi i pritisnemo na podlogu. I to je to. To će da se uhvati dosta brzo. Na isti način zalijepimo i drugi ornament. Ovako. I već naš čeviluk drugačije izgleda, sladak i skroz. Ja se nadam da vam se dopada, ukoliko je tako, naravno, lajkujte video, ostavite neki cvjetić u komentaru da znam da ste ga pogledali i vidite kako to trenutno izgleda. Slatko je skroz. Sad idemo dalje sa radom, koristit ću šablone. Šablone, naravno, od Katarine Uzelac, kod nje možete naći ogroman izbor šablona. Ova dva ću ja da koristim u ovom tutorialu, s tim što ću da ih zapunim sad sa zelenom bojom. Znači, malo ću izmiksati ove, mada ne znam svrhu ako pomiješam ovu pudar boju, ali ajde, evo da vidimo. U svakom slučaju, sa zelenom ćemo da zapunimo ove šablone koje sad budem nanosila. Jako je važno kada radite sa bojom, kada zapunjavate šablon sa bojom, da ga fino postavite i da dobro, dobro pritisnete kako se ne bi boja podlila. Meni se često stvarno desi da podlije, ali bože moj, dešava se, nije ništa previše strašno što se ne može srediti. I sada ću, znači, da nanesem ovu kombinaciju boja, ali će uglavnom biti zelena. Ona će da mi, u stvari, bit će na kraju skroz zeleno, jer ova se boja neće vidjeti, tako da nisam onda ništa postigla. Tako da ćemo sada da pozelenimo ove šablone i da vidimo šta smo to dobili. Evo ovako, i sad idemo trenutak istine i evo ga, super je odljevak, super je otisak, pogledajte. Znači ovaj sedefasti sjaj tako je lijep i tako mu daje baš onako lijepu posebnu draž. Zatim nastavljam sa šablonima i evo kako to izgleda kada sam nanijela šablone kako sam planirala. Zatim ću da uzmem srebrni vosak, Dorin. Koristim Dorin zato što je on proziran za razliku od običnog kadence voska. I sa ovim voskom ću da pređem preko cijelog čeviluka. Znači i preko motiva, i preko šablona, i preko ploče, preko apsolutno svega. Kako bih na neki način ublažila sve ove boje. Mislim, ovo je super stvar, meni se mnogo dopada ovaj efekt, morate probati zato što je zaista fantastičan. Uzmete zlatnu ili srebrnu boju Dorinu kadence voska i idete preko cijelog rada. Jako je lijep, tako ga fino zamagli, meni je efekt fantastičan, evo sad ćete pogledati. Vidite koliko on ublaži ovu jaku zelenu i vidite kako ona lijepo izgleda. I sada ću da uzmem srebrnu konturu i da istečkam cijelu ovu gornju kuticu. To će skroz diskretno da bude, a eto... Meni je merak, vi ne morate, ali meni je ovo slatko, a i volim da tačkam sa konturom, malo me smiruje. Tako da sada ću da istečkam sve ovo i da dodam metalne aplikacije koje smo na početku skinuli i pogledajte ovaj čeviluk. Zar nije presladak? A vidite i sami koliko ga je jednostavno zapravo uraditi. Motiv, šabloni, par ornamenata i to je to. Nadam se da vam se video svidio i da ste uživali u njemu. Ukoliko je tako, opet kažem, zapratite kanal, potpuno je besplatno, a mi se družimo opet uskoro.